Dobar dan svima. Moje ime je Aleksandra Hampamer. Imam 48 godina i od svoje sam 19. godine vegetarijanka, a zadnjih 10 godina veganka. Na vegetarijansko sam prešla iz zdravstvenih razloga, da bi se vrlo brzo ispostavilo da sam puno zdravlja i bolje se osjećam otkad ne jedem meso i ne koristim proizvode životinjskog podrijetla. Što je bilo začuđujuće za moju okolinu, pa čak i moje liječnike. Unazad 10 godina postala sam veganka, ponajviše stoga što svakodnevno boravim i družim se sa velikim brojem napuštenih životinja kao voditeljica Čakovičkog skloništa za životinje i u kontaktu sa njima upoznala sam ih, mogu reći, u dušu, odnosno dokazala sam kroz mnoge aktivnosti izlječenja, trud, borbu za ovakve malene koji su ostavljeni na cesti bez mame u starosti od samo 2 tjedna, da itekako imaju osjećaje, da itekako imaju dušu, da mogu patiti, da ih boli jednako tako kao i nas ljude, dok su istovremeno jednako tako sretni, kao što možemo i mi biti sretni i veseli kad nam se događa nešto lijepo u životu. Nažalost, mnogim životinjama u životu se ne događaju lijepe stvari. Milijarde njih diljem svijeta godišnje su ubijene za hranu, za kozmetiku, testiraju se iz različitih razloga, uglavnom koriste se za našu dobrobit, za koju iz svog vlastitog života mogu reći da je to bilo sve drugo samo ne dobrobit. A u sve to skupa, oni osjećaji koje te životinje nose u sebi, mi prenosimo kada idu na klanje, mi prenosimo u naše živote, prenosimo u naša tijela i sve više i više ljudi oko mene i svugdje u svijetu koje pati, koje je bolesno, koje je razočarano, koje je u strahu, koje ima problema sa psihičkim i fizičkim zdravljem, a istovremeno nas nigdje ne uče ili nas rijetko uče da sve ono što činimo drugima, kad tad se vrati nama. Pokušavam živjeti po tom zlatnom pravilu da drugima u životu ne činim ono što ne želim da drugi čine meni. I zaista bih voljela da tako sva živa bića na ovom svijetu žive. Ne samo ljudska, već i ona neljudska i da se prema svima jednako ponašamo i na isti način sa empatijom, ljubavlju, suosjećanjem, toplinom i razumijevanjem. U svijetu u kojem živimo, za razliku od vremena kad sam ja postala vegetarijanka, imamo neograničen izbor veganske hrane koja može biti vrlo bogata, vrlo zdrava, vrlo puna svim nutritijentima. Nije kao nekad kad mnogih stvari nije bilo. Danas imamo i jednostavne inačice zamjene za meso koje možemo vrlo brzo pripremiti i jesti, dok nekad toga svega na tržištu nije bilo. Veganska industrija se razvija uvelike i vrlo brzo i u tom smislu svatko od nas može na svoj tanjur staviti suosjećanje, a ne patnju i bol. Životinje koje cijeli svoj život provedu na farmama kako bi na kraju bile usmrćene u klaonicama, izuzetno pate, žive u totalno nehumanim uvjetima koliko god da se to u našim zakonima zvalo humanim, i na kraju krajeva što može biti humano u klanju. Netko treba dati život da bismo mi živjeli. Ne živimo u vremena kad ćemo umreti od gladi pa je sad potrebno žrtvovati i zadnje živo biće na svijetu da preživimo. Živimo u vremena kada oko nas obilje hrane i kada možemo izabrati mnoge druge izbore koji nemaju vezu sa smrću nekog drugog živog bića. Pozivam vas zato da date svoj glas zatvaranju klaonica i da svi zajedno kao čovječanstvo počinjemo stvarati svijet u kojem će ovakvi maleni i mnogi drugi maleni u tijelima svinjica, jarića, kravica, telića, janjadi i slično živjeti sretnije, bolje i do svoje prirodne smrti, a ne tek možda par mjeseci kako bi iskoristili se za našu hranu ili naše druge potrebe. Budite njihov glas, jer nitko drugi ne može biti njihov glas osim nas ljudi. Oni sami ne mogu vikati, oni samo mogu vrištati kad ih se stavlja pod nož i kada njihov život se gasi zato da bi nekome bili hrana. Nadam se da ćete barem razmisliti o ovome što sam pričala i da ćete se pridružiti svima onima koji dižu glas za životinje.